pred 4244 gledatelja Osijek je u Gradskom vrtu dočekao Dinamo u sklopu 35. kola Max TV prve lige. Domaćini su tražili pobjedu s kojom bi nastavili borbu s Hajdukom za treće mjesto koje omogućava nešto duži odmor pred početak europske sezone. S druge strane, Dinamo je tražio pobjedu s kojom bi ostao u borbi za naslov. Morali su nakon završetka dvoboja Modri čekati i rasplet dvoboja Rijeke i Cibalije. U ovaj susret ušao je Osijek bez Pušića, Lesjaka, Lulića, Peroševića i Petrovića, dok u postavi Dinama nije bilo Benkovića, Ćorića, Pavičića i Šituma. Krenuo je žestoko Dinamo i već u prvoj minuti Olmo je pokušao, ali njegov dobar udarac uspjela je u korner skrenuti obrana Osijeka. U trećoj minuti iz još jednog ubačaja iz kuta opasno pokušava glavom Sigali, ali je spreman Malenica. Uslijedila je nakon toga još jedna dobra prigoda Dinama. Nakon pasa Hođića stvorila se velika prigoda za Sudanija, no njegov dobar udarac još bolje zaustavlja Malenica. Prvi pokušaj domaćina vidjeli smo u 10. minuti kada je dobro prošao Lopa, ali njegov pas prema Ejupiju ipak uspjeva dostići Pivarić. U 15. minuti Dinamo stvara još jednu prigodu nakon gužve u kaznenom prostoru. Lijevom nogom puca Moro, još jednom spreman Malenica. Minutu kasnije Samir gura Hođića u dobru prigodu. Hođić odmah puca iz prve, ali puca pored gola. U 17. minuti uslijedio je novi ubačaj iz kuta za Dinamo. Dinamo je u prvom poluvremenu imao 9 kornera. U 17. minuti najviši je Sudani. Lopta prelazi preko grede. U 27. prvi su put prema golu Dinama zapucali Osjećani. Nakon ubačaja iz kuta pokušao je Boban, no lopta je otišla visoko preko gola. U 33. nakon još jednog ubačaja u kazneni prostor pokušao je to izbiti Barač. Lopta se odbila do Olma, njegov udarac lijevom nogom je neprecizan. 0-0 završilo je prvo poluvrijeme. Prvo poluvrijeme u kojem je Dinamo imao više od igre, veći posjed, 7 udaraca, 3 u okvir gola. U drugom dijelu krenulo se polako. Prvu pravu prigodu Dinamo je iskoristio u 64. minuti nakon ubačaja iz kuta kojeg je uspio očistiti Ejupi. Lopta je ponovno došla pred kazneni prostor Osijeka. Tamo ju je spustio Gojak točno na nogu Sigalija koji odlično puca lijevom. Lopta prolazi pored nemoćnog Malenice za vodstvo Dinama 1-0. Četvrta minuta, Osijek Dinamo 0-1. Prilac igrača broj 22, Leonardo Sigali. U 68. stigla je najveća prigoda Osjećana. Nakon ubačaja iz slobodnog udarca na 7 metara ostao je sam Ejupi, no njegov udarac glavom odlazi pored gola. U 80. novi veliki pokušaj je Zagrećana sa 16 metara pucao je Sudani, to je uspio odbiti Malenica, no ravno na nogu Gojaka koji puca ravno u osječkog vratara. I u 92. još su jednom pokušali Osjećani, prošao je Grgić i htio dodati nekom u kaznenom prostoru, no lopta je prošla točno između Ejupija i Lukića. Završilo je pobjedom Dinama, Dinama koji u posljednjem kolu na Maksimiru dočekuje Rijeku, a Osijek u posljednjem kolu gostuje na Parku mladeži kod Splita. Ja mislim da smo odigrali dobru utakmicu, 90 minuta smo kontrolirali sve. Šteta je samo, i to meni smeta, da smo zabili samo jedan gol. Pa treba biti pošten da je Dinamo danas dominirao većinom utakmice, apsolutno svim dijelovima terena i hvala Bogu naš Malenica bio raspoložen, ovo sve drugo tako, nekakva borba, htjenje je bilo,
to sam i htio dobiti, ali jednostavno nismo imali dovoljno kvalitete za nešto više.